rodila sam se u Mostaru. Onda smo našli kraj hranite smeća i onda smo je smjestili u dom. I kad se zaratilo, onda sam bila ranjena. 92. sam bila ranjena i onda nas je UNHCR prebacio vamo. Tu škada, vidiš, za kupanje. Tu škada. Ima tople vode. Ne vjerujem da u ljudima ne postoji želja da to ponovo izgleda kao mjesto za život. Jer tu se stvarno jako lijepo može živjeti. Jako lijepo se živjelo. Sve je bilo otvoreno, to su sve velika dvorišta sa cvjetnjacima, zasađeni vrtovi, kuće, živi ljudi. Tako da se ja bojim da će ovo još zadugo ostati ovako kako je. Jer ne možete se vratiti u ništa. I bez ičega. Kome treba ovo? Šta se ovdje može vidjeti? S čim se mi sad možemo tu pohvaliti uopće? Da li je uopće cilj da ovdje ljudi žive? Nemoj, molim te, neću biti, bit ću neprestrana. Malo sam da je, loše sam prošao u ratu. Ja se izvinjavam. Ne bi u ratu. Neće u ratu.